20. Međunarodni nautički sajam Biograd Boat Show ispunio je sva očekivanja i oborio sve rekorde. Ovim jubilarnim izdanjem potvrdio je svoju poziciju vodećeg sajma plovila u srednjoj Europi s najvećim brojem izlagača i plovila na Jadranu. Predstavilo se više od 320 registriranih izlagača i više od 300 brodova, među kojima je bilo i 40 premijera. Najveći srednje europski sajam na moru, osim brojnih noviteta iz svijeta nautike, ponudio je i mnoštvo popratnih događanja koji čine cjelokupni Biograd Boat Show doživljaj. Posjetitelji su mogli sudjelovati u različitim demonstracijama i probnim vožnjama. Na regatnim manifestacijama sudjelovalo je više od 700 sudionika, a tijekom sajma održano je i 12 društvenih događanja na 5 lokacija unutar Marine Kornati, na kojima su sudjelovali brojni pjevači, bendovi i DJ-evi. Rekordan broj izlagača i izloženih plovila. Potom brojna događanja i prekrasno okruženje posebno su privukli i međunarodne posjetitelje. Ovogodišnji Biograd Boat Show posjetilo je ukupno gotovo 17.000 ljudi, što je impresivna brojka, jer je 3 puta veća od ukupne populacije grada Biograda na moru.